Stari župnik umire za jednoga mornara. Dogodilo se to godine 1789. za vrijeme nesretne Francuske revolucije. Uhitili su mornare koji su se nalazili na brodu. Rano ujutro odvedu ih i objave proglas da će svaki deseti biti strijeljan. Strah je zahvatio momke. Svaki se bojao da on ne bude onaj deseti. Padali su u nesvijest čim bi čuli zapovjed, broj 10 naprijed. Vidjevši da je on na redu, jedan mladić se sav tresa od straha. Odjednom osjeti da ga netko vuče za rukav. Okrene se, a već je iz reda izlazio starac župnik koji je išao među osuđene. Slijedila je druga zapovjed. Čuo se pucanj i 10 momaka je ležalo mrtvih na zemlji, a među njima i stari župnik. Mladić je bio duboko dirnut. On je umro umjesto tebe. Da on nije umro, ti ne bi bio živ. Stalno mu je nešto šaputalo u duši. Razmišljao je što je toga svećenika natjeralo da za jednoga mornara dade svoj život. Nije znao na koji mu način zahvaliti, pa se popeo na zemljani humak pod kojim su ležali ubijeni i glasno povikao: "On je umro da meni dadne život." Isus je umro na križu za nas na Veliki petak. Da on to nije učinio, ne bismo nikada posjedovali vječni život. Mi smo zapravo trebali visjeti na križu, a ne Krist. Budimo Isusu zato zahvalni. Iz Lukina Evanđelja, 22. poglavlje. Ne moja volja, nego tvoja volja neka bude. Gospa, kraljica mira nas u poruci od 2. veljače 2014. godine poziva: "Draga djeco, majčinskom ljubavlju želim vas naučiti iskrenosti, jer želim da u svom djelovanju kao moji apostoli budete točni, odlučni, a nada sve iskreni. Želim da milošću Božjom budete otvoreni za blagoslov. Želim da postom i molitvom isprosite od nebeskog Oca spoznaju prirodnog, svetog, božanskog. Ispunjeni spoznajom, pod okriljem moga sina i mene, bit ćete mi apostoli koji će znati širiti riječ Božju svima onima koji za nju ne znaju i znaćete prijeći prepreke koje vam budu stajale na putu. Djeco moja, blagoslovom će Božja milost sići na vas, a vi ćete je moći zadržati postom, molitvom, pročišćenjem i izmirenjem. Imat ćete djelotvornost koju tražim od vas. Molite za svoje pastire da zraka Božje milosti obasja njihove puteve. Hvala vam."